Titi, Cvitanović, prošao je lijepo Filip Cvitanović. Sigurno da bi za Potrinca bio veliki uspjeh doći do izvođenja kaznenih udaraca, gdje su im šanse za uspjeh puno veće. Sada lijepa akcija, evo Hrnčevića, Hrnčević! Tu opet Cvitanović koji se prvo dobro zagradio, a zatim prošao između četvorice i izborio se za udarac. Gađa suprotne rašlje, ali nije bio precizan.